Osim Budiša, u zadnje vrijeme mi je sve smiješno. Pa šta da radim ja? Šta? Pa gledajte, pa zašto ne bi ljudima bilo smiješno ako su stvari recimo smiješne? Ja isto kad čujem neki vic ako je dobar, ako ona me razgali, ako sam vas, ono, osjećam se da bi se trebao smijat. Pa zašto ne bi ja malo nasmio? Pa smiješno je, sve što je smiješno je smiješno, pa nemam ja ništa protiv. Ako se neko nasmije, pa to ne da.